Svjedoci smo jednog krajnje neprihvatljivog stanja. Predsjednica države je smijenila šefa SOA-e, gospodina Lozančića, a da nismo dobili niti jedan uvjerljiv argument zašto je to, osim da je kršen zakon, kako, na koji način, to ne znamo. A s druge strane, svjedoci smo i u ovom domu da vladajuća većina ne želi dozvoliti imenovanje gospodina Ranka Ostojića za predsjednika Odbora za nacionalnu sigurnost. To je neprihvatljivo kršenje procedure, zakona, ignoriranje dobrih običaja u ovom Saboru. Zna se često reći, ili ponekad se može pročitati u novinama, da je to slično se dogodilo od 2000. godine, kada vladajuća većina, tada SDP, nije želio dozvoliti gospodinu Pašaliću imenovanja u isti odbor. Ali tada se radilo o članu toga odbora, a ne o predsjedniku. To je bitna razlika, a plus toga gospodin Pašalić, valjda je svima jasno, i nikoga time valjda neću uvrediti, ako kažem da je bio siva eminencija jednog razdoblja koje je krajnje neprihvatljivo i svima ostalo u sjećanju kao nešto što zapravo je svojevrsno crnilo toga doba. Predsjednik ovoga doma, uvaženi predsjednik gospodin Reiner, tvrdi da odbor može raditi, odnosno može dati naputak potpredsjedniku odbora, pa potpredsjednik odbora može sazvati odbor. Da, može, ali ne može raditi jer ponovo predsjedanje tim odborom mora preuzeti netko od članova vladajuće, odnosno najjače oporbene stranke, a oporbena stranka to ne želi iz razumljivih razloga, prema tome odbor ne može raditi. I mi se dovodimo u jednu situaciju da nemamo šefa, odnosno imamo, ali da li imamo, na koji način imamo šefa SOA-e, nemamo odbor, prema tome nemamo ni kontrolu, ni parlamentarnu, civilna je, rok je tom vijeću već istekao, drugim riječima nema nikakve kontrole nad onim što se želi raditi i što se može raditi. Također smo svjedoci jedne pomalo smiješne situacije da premijer u jednom momentu kaže da će on zajedno sa predsjednicom države donijeti odluku o tome da li razriješiti ili ne razriješiti gospodina Lozančića, a gospodin Lozančić je već razriješen od predsjednice države. To pokazuje da se premijeru ne dozvoljava da se miješa u vlastiti posao i da ono što je rekao svojedobno premijer Milanović govoreći o ovoj državi da je slučajna, možemo reći da je i premijer slučajan jer očigledno se ne želi miješati u vlastiti posao. Neprihvatljivo je znači, da SOA bude bez nadzora. MOST tvrdi da odnosno gospodin Petrov, potpredsjednik vlade, tvrdi da on ne vidi razloga zašto bi se smijenio Lozančić i to mi je drago čuti jer konačno čujem i od MOST-a da ima mišljenje o nečemu, iako baš nije bog zna kako, ali u svakom slučaju znači ipak ne vide grijeh u tom čovjeku. Zašto se sve ovo radi? Pa mislim da je jasno, afera Crnoja, afera Hasanbegović, registar izdajnika, nova kulturna revolucija i tako dalje, pokazuje zapravo što je cilj vladajuće većine. To je kontrola nad svim što je moguće postići, to je obračun sa neistomišljenicima, a gospodin Lozančić je samo žrtveno janje u cijeloj toj priči. Nedavno sam na televiziji gledao gospodin Brzica, on je savjetnik nekoga nešta, uglavnom on je govorio, navodno stručan za tu temu, pa između ostaloga na televiziji govorio o tome da SOA isporučuje takozvani korisnički paket. Mislim da se u ovoj rečenici, u ovoj sintagmi krije zapravo suština. Ako SOA isporučuje korisnički paket, onda vi u taj paket možete natrpati sve što korisnik traži, a u ovom slučaju su korisnik predsjednica vlade i premijer. Ako nema kontrole, civilne, parlamentarne, a nema, znači tu se može napraviti što god se hoće. To je put da ponovo podzemlje zavlada ovom državom i to ne bi bilo dobro, a ne bi bilo nažalost ni prvi puta. Ignoriraju se znači i zastupnici i javnost i vlada i ovu situaciju treba što prije razriješiti. Gospodin Šuker je govorio o tome da time dovodimo pitanje nacionalne sigurnosti, raspravljamo bez argumenata. Pa upravo mi i tražimo argumente. Dajte neka nam predsjednica države kaže zašto je smijenila odnosno gospodina Lozančića. U čemu je taj krimen toliko velik? Ako je krimen onome što novine pišu, onda je preporuka našoj predsjednici neka si bira društvo s kim se druži, a neka se ne druži sa polusvijetom. Hvala.